Lijep pozdrav svima. Danas ću vam pokazati jedan kratki i mali trik kako da ovaj Messenger postane crn ili da prebacite na dark mode. Sve što je potrebno da odete ovdje na emođe, znači prebacite, odete ovdje na ovog medicu, idete ovdje do kraja i potrebno je da bilo kome iz Messengera pošaljete ovaj mjesec. Kada pošaljete ovaj mjesec, onda će vam se pojaviti tu gore na vrhu ikona, evo je, turn on settings dark mode i potrebno je da uključite to ovdje. Evo vidite, sada je to crno i tako to izgleda mnogo ljepše. Kada smo prebacili na ovaj crni mod, ako se već nekom ne sviđa ovo, što je potrebno da vratite, je potrebno samo da odete ovdje na ovu ikonu, da idete ovdje na sliku profila i ovdje dark mod jednostavno isključite.